Pomozite mi sinci. Rim, 21. sječnja 1978. Spomendan svete Agneze. Kako dani prolaze, ljubljeni sinovi, tako vaš broj raste. Moje djelovanje za obnovu crkve i za spasenje svijeta postaje sve jače i očitije. Nikada nije kao u ovim časovima vaša nebeska majka tako tjeskobno strepila. Približavam se srcu ljubljenih sinova i molim svakoga od vas majčinskom upornošću da mi pomognete pomozite mi sinci majci je potrebna sada vaša pomoć zar ne osjećate kako vas sa svih strana zovem skupljam i smjerno molim zaklinjem vas znakovima koji postaju sve brojniji i sve veći suze iz mojih očiju moja ukazanja moje poruke sad više ne mogu zadržati ovaj jadni svijet da se ne strovali na dno ponora to je njegova najveća kazna, jer ako stigne do dna, svijet će se sam od sebe raspasti. Zaista će se raspasti i sagorjeti uslijed razuzdanog egoizma i mržnje koja nagoni jedne protiv drugih. Brat će ubijati brata. Narod će uništavati drugi narod ratom nečuvenog nasilja, koji će pokositi nebrojene žrtve. Krv će teći posvuda pomozite mi, ljubljeni moji sinovi, pomozite mi zadržati ovaj svijet da ne padne u ponor. Pomozite mi još spasiti toliku moju siromašnu zalutalu djecu. S vašim malim rukama dajte snagu milosrdnim rukama svoje nebeske majke. Zato vas molim da svi odgovorite mom tjeskobnom pozivu. Svaki novi svećenik koji ulazi u moje bezgrešno srce daje vašoj majici novu snagu da vas sve dovede k spasenju. Zato neka vaša jedina briga bude da uvijek odgovorite da na sve što od vas tražim. Tražit ću od vas sve veće stvari koliko moj izvanredni zahvat bude postajao za vas potrebniji.